dopustite mi da na ovom predstavljanju, koje po meni ipak malo više od radnog sastanka, ovo je jedan od skupova koje organiziramo u ovako ranoj fazi ove kampanje, po područnim odborima u Zagrebu, jučer nakon skupa na Črnomercu, gdje su bili kolege iz Gornjeg grada, Donjeg grada, od Sljemena. Danas smo ovdje sa tri područna odbora, sutra smo u Brečkom, a idući tjedan ćemo imati i skupove u Dubravi. Želimo vas sve skupa održati u ovom visokom ritmu koji smo pokazali na ovim proteklim parlamentarnim izborima. Prije svega, želim vam se svima od srca zahvaliti na angažmanu, zahvaliti na sjajnom rezultatu, pogotovo ovdje Novi Zagreb Zapad, evo jedan aplauz za vas, mislim da ste mogli pobijediti ljevicu u Zagrebu, to je veliki uspjeh. Vjerujte, to nije bilo nimalo jednostavno pri ovako velikoj mobilizaciji birača prema okolnostima koje su bile sve samo neobičajene, od Milanovićevog kršenja Ustava do jednog sinergijskog napora gotovo svih drugih političkih stranaka, to bi ja mogao svesti na zajednički nazivnik, samo da mi pobjedimo. A mi smo uprkos i unatoč tome pobjedili. Zato je ova treća pobjeda nakon 8 godina posebno vrijedna i slatka, a pobjedili smo i u ovoj utakmici nakon izbora, kao što smo vidjeli, gdje smo pokazali političku umješnost, vještinu da dođemo do većeg broja potpisa nego što nam je potrebno i sa još jednom rezervom saborskih zastupnika koji su tu ako nas treba podržati. To mogu samo ozbiljne i velike stranke, vidite polako da se fokus medija prebacuje na unutarnje probleme glavnih oporbenih stranaka. Da ste bili sa mnom i sa Frkom Petešićem petak na Pantovčaku, vidjeli su kako izgledaju pobjednici i kako izgledaju pobjednici. Od sve naše 4 liste do sada, 13. 14. 19. i sada 24. Mi imamo među ovih 12 ljudi 4 aktualnih zastupnika i čak 4 bivših zastupnika u Europskom parlamentu. To nema niko. A plus toga imamo ministricu aktualnu, bivšeg ministra za europske fondove, predsjednika zajednice Županija i kolegu Mihanovića koji se bavi gospodarstvom. Dakle, takva, ja bih rekao, gustoća kompetencije među našim kandidatkinjama i kandidatima ne postoji u svoj dužno poštovanje na nijednoj drugoj listi na političkom tržištu Hrvatske. Što znači, tko god od 12 zastupnika izbori mandat, taj će tamo biti itekako aktivan, agilan, kompetentan, dokazan i radit će na onome što jest naš program, a on se zove Hrvatska snažna.